Pa danas, evo, meni je drago što sam danas u Bugojnu i želim sjesti sa svim ravnateljima osnovnih i srednjih škola, naravno sa načelnikom općine i predsjedateljem vijeća, jer smatram da lokalna zajednica ipak treba i povesti računa kao i županija u čijoj je nadležnosti i osnovno i srednje obrazovanje, ali jednostavno taj jedan interaktivan odnos da se uspostavi i da bolje rješavamo sve probleme koji se tiču naše djece. Pa uglavnom govorit ćemo danas o upisu u prvi razred srednje škole. Mi ćemo se susresti sa jednim ozbiljnim problemom, a to je uvođenjem devetogodišnjeg obrazovanja. Doći ćemo do manjka djece kako u 17. i 18., a isto tako i u 18. i 19. godini. Na to moramo upozoriti i ravnatelje da prave jednu izlaznu strategiju kako prevazići višak uposlenih u osnovnim i srednjim školama. To je jedan problem. Drugi problem je i problem sa djecom koja imaju teškoće u razvoju, da malo animiramo i pedagoge u školama i centar mentalnog zdravlja pri domu zdravlja u Bugojnu da bude na usluzi, također i centar za socijalni rad, da više pozornosti poklonimo djeci sa posebnim potrebama kojih ima značajno u Vrbaškoj dolini. I jedan od problema jeste da zajednički vidimo koja su to kapitalna ulaganja, kako da standard učenika podignemo na jednu višu razinu. Ovdje imamo interesantan jedan projekat proširenje osnovne škole gdje očekujemo donaciju iz Republike Hrvatske za djecu koja pohađaju nastavu na hrvatskom jeziku. Zatim imamo zahtjev srednje škole za otvaranje medicinske škole. Zatim i drugi problemi, evo problem je nedavno bio u područnoj školi Vesela gdje djeca nisu došla baš prvi dan u najtoplije prostorije. Vlada je to već riješila, odobrili smo sredstva, novi 30.000 maraka, općina je dala 10, idemo sa novim centralnim grijanjem u toj školi. To su otprilike problemi, bit će ih vjerojatno još kad sjednemo sa ravnateljima. Pa jeste, evo, meni je iznimno drago da je danas ministrica u posjetu Bugojnu, održat će jedan sastanak sa ravnateljima škola, osnovnih i srednjih i s nama, sa načelnikom i predsjedavajućim. Mi ćemo naravno vidjeti sve probleme koji se tiču školstva u gradu Bugojnu, a ono što nam je posebno drago je da smo je pripremili jedan projekat rekonstrukcije i dogradnje treće i prve osnovne škole na Jakleću, gdje će nam partner biti Vlada Republike Hrvatske. Općina Bugojna je već izdala urbanističku dozvolu za taj projekat i mi sada krećemo sa izgradnjom glavnog projekta kako bi se mogli pravovremeno aplicirati na natječaj koji će uskoro izići od strane Vlade Republike Hrvatske. Također mi je iznimno drago, pa je ministrica evo ovdje i prezentirala da je kroz kapitalno ulaganje izdvojeno 30.000 maraka za područnu školu u Veseloj, a općina je također donirala 10.000, što nam je drago jer znate da su bili problemi na početku školske godine, hladne prostorije i neadekvatni uvjeti za obrazovanje djece. Naravno da postoji još veliki broj drugih problema koji ćemo pokušati u dogovoru sa ministarstvom riješiti. Ono što nam je drago jest da ministrica proaktivno radi, znači ne čeka da se problemi iskrsnu, nego je došla tu sa namjerom da čuje direktno od ravnatelja koji su potencijalni problemi što se tiče samog upisa u škole, što se tiče srednjoškolskog obrazovanja, tako da pokušavamo doskočiti samim problema, ne čekati da se on dogodi. Hvala Bogu da je danas ministar na području lokalne zajednice. Mi kao općina Bugojno jedna smo od rijetkih općina na broj stanovnika koliko imamo upisane djece u osnovno i srednje obrazovanje i pored toga imamo našu muzičku školu. Imamo znači jednu instituciju znači gdje imamo predškolsko i djecu sa posebnim potrebama, naš Leptir. Sve su to pitanja koja su od interesa lokalne zajednice. Vjerujem ako Bog da je ovo prvi jedan u nizu sastanaka, vjerovatno da ćemo u narednom periodu imati redovne sastanke, znači sa našom ministarstvom, znači sa našom ministricom i ljudima koji radi u ministarstvu, sa našim direktorima, kako bi poboljšali ambijent u školstvu. Znači, bitno je kazati ovdje, treba otvoreno pričati o svim pitanjima, treba upoznati lokalnu zajednicu o svim pitanjima i na neki način ono što je u interesu lokalne zajednice, što je u interesu poboljšanja uslova za obrazovanje, ja kao čovjek koji dolazi iz nastavnog procesa, želim svake te projekte podržati. Ovo je jedan u nizu sastanaka koji nas čekaju kao Bog do budućnosti, jer vjerovatno znate da je naša obaveza i raditi agendu kako bi mogli znači, imati pristupni put prema EU. Pitanja su iz više nekih segmenata. Vjerujem, hvala Bogu, ovo dan što je ministar potvrdila
na nama i na lokalnoj zajednici da otvorimo i novu školu, to je znači medicinska škola. Mislim da imamo uslove i uvjete koje ćemo ako Bog da na općinskom vijeću potvrditi. Ja vjerujem da ćemo u školskoj 17-18. Godini imati prve učenike medicinske škole, jer vjerovatno znate da imamo čitavo jedno odjeljenje koje pohvaća nastavni proces u trajanju. Svakako pitanje kapitalne investicija, mi imamo danas dvije srednje škole koje nemaju svoju fizikulturnu salu i sala u gimnaziji ne udovoljava uslovima, znači treba u budućnosti razmišljati u jednoj velikoj fizikulturnoj sali za srednje škole, srednju stručnu i srednju tehničku školu. Svakako ova kapitalna investicija je problem Veseli, problem ostalih kapitalne investicije na području lokalne zajednice, skupa sa našim ministarstvom, našom vladom, našom skupštinom, našim općinskim vijećem. Vjerujem da ćemo naći rezultate, da ćemo naći snage i mogućnosti da ovo bude bolje.